Udruga Liburnija Jazz u suorganizaciji s festivalom Opatija i pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Hrvatske već šestu sezonu organizira manifestaciju Jazz Extempore koja se održala u Opatijskoj Vili Antonio od 15. do 18. studenog 2010. godine sa završnim koncertom u Vili Angelini 20. studenog. Jazz Extempore okuplja eminentne jazz umjetnike iz nekoliko zemalja koji su tijekom boravka u Opatiji zajednički muzicirali i za tu prigodu skladali originalne kompozicije nadahnute hrvatskim mediteranskim podnebljem. Dio snimke sa koncerta održanog u Vili Angelini pogledajte u sutrašnjem prilogu u rubrici Kultura. Jazz Extempore u svojoj analogiji sa likovnim umjetnostima je stvaranje u određenom vremenu i na određenom mjestu. To znači da u Opatiju svake jeseni dolaze glazbenici iz čitavog svijeta i to uglavnom glazbenici koji se, ne uglavnom nego u pravilu, nisu nikada prije sreli, nisu nikada prije zajedno svirali i koji u Opatiji u nekoliko dana druženja stvaraju gotovo iz ničega novu glazbu. To gotovo iz ničega samo uvjetno jer svatko od tih glazbenika naših gostiju ovdje donosi sa sobom jednu veliku vreću punu svoje tradicije, punu svoje glazbe, punu svojih nekakvih stilskih obilježja, punu svog, ajmo reći, punu džeza i punu etna. Cilj je napraviti od svega toga nešto što se još nije sviralo, što se još nije čulo. Nekada se to radi kroz tradicionalne pjesme, nekada kroz koje nastaju upravo ovdje su komponirane ili napravljene tu ili obrađene ovdje, ali uglavnom ovo što se čuje večeras nije nikada prije odsvirano. To su sve ono kako se kaže praizvedbe. Večeras sam na pozornici ima nekoliko glazbenika i glazbenica i nekoliko zemalja. Ove godine pokušali smo spojiti doista, ja bih rekao, zanimljivu miksturu, fina mistura, kako kažu Brazilci. Iz Makedonije nam dolaze braća Diran i Garo Tavitjan. Inače, naravno, to su sinovi poznatog bubnjara Gare Tavitjana iz još poznatije grupe Leb i Sol. Međutim, ja mislim da u ovom slučaju da sinovi rade nešto potpuno drugo i meni nekako čak još i draže, ali to ćete i sami prosuditi večeras. No, oni nam donose dašak Makedonije, dašak nepravilnih ritmova, posebne harmonije, posebne melodije, sve ono što znamo da nam iz Makedonije inače dolazi, sve je to jako toplo, jako soulful, kako se voli reći. A s druge strane svijeta, točnije iz Jamajke, nam dolazi Alvis Reed na basu. Jasno da nam on nužno dovodi nešto što sva znamo više manje svi, ali njemu je to tradicionalna glazba njegove zemlje, riječ je o reggae glazbi i on sve ono što čuje i vidi čuje kroz reggae glazbu. O tome kako čućete večeras, a naše hrvatske boje ove godine branimo Nataša Tonković na vokalu.
izuzetno talentirana mlada pjevačica, surađujemo još iz vremena zlatnog doba putokaza. Trenutno je na radu u grupi Elemental, međutim ja smatram da je njoj ova interpretacija etno glazbe nešto najbolje što radi kod nas uopće u Hrvatskoj. Eto i moja malenkost, pa ćemo pokušati nešto i odsvirati večeras. Za početak na ovo putovanje red bi bio da krenemo iz Hrvatske, krenut ćemo. Dio snimke sa koncerta održanog u Vili Anđelini pogledajte u sutrašnjem prilogu u rubrici Kultura.